Prva tema koja je u fokusu naše pažnje jesu neželjena dejstva lijekova, budući da često uzimamo lijekove na svoju ruku. E, kakve sve to posljedice može da ima? Pričam u nastavku sa našom sagovornicom, predstavnicom Instituta za lijekove i medicinska sredstva, Veselinkom Vukićević. Dobro jutro. Dobro jutro vama i dobro jutro gledaocima. Hvala što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra. Evo, na samom početku kažete nam koja su to najčešće neželjena dejstva koja se javljaju kad uzimamo lijekove na svoju ruku i da li je više neželjenih posljedica uočeno kod muškaraca ili kod žena? Pa evo, za početak da kažem da se ovih dana širom svijeta obilježava sedmica bezbjedne primjene lijekova. Tako da to je pravi povod i prava prilika da podsjetimo koliko je važno da svaki pacijent koristi odgovarajući lijek na odgovarajući način i u odgovarajućoj dozi. Svaki lijek može imati neka neželjena dejstva. Naravno, to su najčešće ona uobičajene, blage, prateće pojave liječenja. Međutim, ukoliko koristimo pogrešan lijek ili pravi lijek, ali na pogrešan način, tada je mnogo veća vjerovatnoća da ćemo iskusiti neke štetne efekte. Kada je u pitanju ispoljavanja neželjenih reakcija na lijekove kod muškaraca i žena, one su nešto češće zabilježene kod žena, međutim, zapravo su u većem riziku od ispoljavanja neželjenih dejstava lijekova one osjetljive grupe pacijenata, što znači prije svega starije osobe, zato što koriste najčešće više različitih lijekova istovremeno, zatim djeca, zbog toga što je kada su djece u pitanju potrebno odabrati odgovarajući lijek koji je dozvoljen za primjenu kod djece, a doziranje treba da bude prilagođeno uzrastu i tjelesnoj težini djeteta i naravno trudnice i dojlje, zato što znamo da često su u toku trudnoće potrebni određeni lijekovi, ali opet nisu svi lijekovi bezbjedni za primjenu u ovom periodu. A imate li podatak koliko mi danas uzimamo lijekove na svoju ruku? Pa, nažalost, često. Zapravo, neki lijekovi su dozvoljeni za izdavanje u apotekama bez ljekarskog recepta i to su lijekovi koje možemo koristiti samoinicijativno za liječenje blažih simptoma, recimo prehlade. Međutim, i tada treba obratiti pažnju na to koji lijek koristimo. Obavezno treba da pročitamo uputstvo prije nego što počnemo da koristimo i takav lijek. I treba obratiti pažnju čak i na pakovanje, naziv lijeka, jačinu, jer nekad se zaista dešava da su i pakovanja lijekova slična ili je naziv sličan, pa i to može zbuniti pacijente i dovesti do pogrešne primjene lijeka, koja naravno nije namjerna. A koja su to najčešća neželjena dejstva koja se mogu javiti ukoliko na svoju ruku uzimamo, na primjer, lijekove protiv glavobolje ili lijekove za prehladu? Da, pa evo, pošto je sezona respiratornih infekcija, ja bih izdvojila možda lijekove koji sadrže pseudoefedrin. Mi smo za te lijekove ranije tokom ove godine izdali određena upozorenja. Pseudoefedrin se nalazi u mnogim lijekovima koje koristimo za simptome prehlade i gripa. Međutim, treba znati da, pa to su popularni, često korišteni zaista lijekovi kao na primjer Defrinol, Fervex i slično. I treba znati da takve lijekove ne treba da koriste pacijenti koji imaju recimo nekontrolisanu hipertenziju, znači povišen krvni pritisak koji nije regulisan, kao ni pacijenti koji imaju teško hronično oboljenje bubrega. Također mislim da je naročito važno da roditelji znaju da sirupi koji sadrže pseudoefedrin, to su na primjer Defrinol sirup, Rinostop sirup, ti sirupi nisu namijenjeni za malu djecu, znači za djecu predškolskog uzrasta. Sirupe koji sadrže pseudoefedrin treba koristiti samo za terapiju djece starije od 6 godina. Dakle, to što su dostupni u obliku sirupa može navesti roditelje da misle da je u pitanju sirup koji se može koristiti i kod beba i male djece, međutim to nije slučaj. To su sirupi koji su namijenjeni za djecu stariju od 6 godina. I koji su to prvi simptomi koji pokazuju da je riječ o neželjenom dejstvu i šta kada se jave, kome da se obrati? Pa različite su naravno neželjena dejstva koja se mogu ispoljiti. Najčešće su to glavobolja, mučnina, dijareja, možda povišena temperatura, neki osip na koži. To su najčešći simptomi koji ukazuju na neko neželjeno dejstvo lijeka. Kada se neko neželjeno dejstvo lijeka ispolji ili ukoliko posumnjamo da je u pitanju neželjena reakcija na lijeka, nismo sigurni, tada treba prije svega da se obratimo zdravstvenom radniku da bi dobili savjet o nastavku terapije. Nekada nije potrebno ukinuti lijek, jer nekada je i prestanak primjene terapije također može biti opasan. A sa druge strane, bez savjeta zdravstvenog radnika, pacijent sam ne treba naravno da obustavlja svoju terapiju, tako da je prije svega potrebno obratiti se zdravstvenom radniku, vidjeti šta dalje sa terapijom, da li je potrebno uvesti neki drugi lijek.
a zatim te neželjene reakcije treba prijaviti Institutu za lijekove i medicinska sredstva, jer na taj način se uvećava naše znanje o lijekovima koje imamo u prometu i na taj način zapravo pomažemo onim pacijentima koji će u buduće koristiti te lijekove. I eto, ove sedmice obilježava se, vi ste se pridružili toj jednoj velikoj globalnoj kampanji. Šta je cilj i šta bi bila vaša poruka za kraj našim gledaocima, da dobro vodimo računa o tome kada nas glava zaboli koji ćemo lik popiti, je li tako? Pa tako je, jeste da Institut za lijekove i medicinska sredstva već nekoliko godina unazad učestvuje u toj globalnoj kampanji početkom novembra. Crna Gora je jedna od 94 zemlje u kojima se u toku ove sedmice ova kampanja sprovodi i prije svega ima za cilj da upozori i zdravstvene radnike i pacijente koliko je važno da pravilno koristimo lijekove. Istraživanja govore da je oko 50% ispoljenih neželjenih reakcija na lijekove bilo moguće spriječiti njihovom pravilnom primjenom. Znači da zapravo najviše štete nanose oni lijekovi koji se pogrešno koriste. U tom smislu mi pozivamo i zdravstvene radnike i pacijente da prosto obrate pažnju, da koriste onaj lijek koji je propisan, onako kako je propisano, i da naravno uvijek prvo pročitaju uputstvo prije nego što počnu da koriste neki lijek, a ukoliko sumnjaju da imaju neku neželjenu reakciju na lijek, da o tome obavijeste zdravstvenog radnika. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutra. Hvala vam.